nacionalnih koalicija, te odluke visokog predstavnika o načinu izbora gradonačelnika. Da Valentin Incko nije reagovao i praktički nametnuo rješenje za izbor prvog čovjeka grada, tragikomedija oko izbora bi vjerovatno potrajala, možda i do danas. O prvih stotinu dana njegove vladavine, fokus je naravno namjeravao razgovarati sa Ljubom Bešlićem. Međutim, iz njegovog kabineta stiglo je tek šturo, kratko saopštenje, u kome se pojašnjava kako gradonačelnik zbog, citiramo, brojnih obaveza u velikom tjednu uoči najvećeg katoličkog blagdana Uskrsa, nije u mogućnosti odazvati se pozivu političkog magazina Fokus, završen citat. Kako bi se ovo pojašnjenje radije moglo pripisati nekom crkvenom velikodostojniku, a ne gradonačelniku u sekularnom političkom sistemu, politički magazin Fokus ne može nikako drugačije objasniti ovaj stav, nego kao lukavi pokušaj gradonačelnika Bešlića da se izvuče iz mogućih neugodnih pitanja, tim prije, jer je i neke naše ranije pozive za razgovor vješto izbjegavao navodnim neodložnim obavezama i službenim putovanjima. Kako gospodin Bešlić očito nema namjeru govoriti za Fokus, odlučili smo da se malo prisjetimo šta je to prvi čovjek Mostara obećavao građanima. Ovo je prioritet broj jedan da raspišemo natječaj, da ga pripremimo. Znači sređivanje administracije. Tako je, da pripremamo proračun za narednu godinu, jer to je ovo zakonska obveza. A sljedeća stvar, da izvršimo ocjenjivanje državnih službenika, rekao sam da će biti jako rigorozno. A zašto rigorozno? Zato što ova godina, rekao bi, nerada gradskog vijeća prenijela se i na uposlenike i oni su, rekao bi, ovu godinu prespavali. Zato moraju dobiti negativne ocjene. Moraju se uzbiljiti jer ne može gradonačelnik ništa promijeniti ako neće potaknuti administraciju da radi onako kako treba i kako je to sukladno zakonu. Ja sam jučer to vrlo jasno sa govornice rekao i ova emisija uistinu mi je prigoda da oni to javno i čuju. Vrlo je važno da im pošaljete poruku i svim građanima koji očekuju ozbiljnu, efikasnu, pravovremenu informaciju koja će im pružiti usluga, a ne zatvarati vrata pred nosom zato što je recimo korak, kasni plata ili šta je. Znam. Mi smo nametanjem proračuna s moje strane otkočili blokadu štrajka. Mislim da je to jedna od ključnih stvari u ovom trenutku, znači grad postaje deblokiran i nastavlja normalno funkcionirati. Sljedeći koraci će biti isto tako da u gospodarskim društvima grada Mostara napravimo totalni red. Gospodarska društva se nisu reorganizirala, imale su već sa Svjetskom bankom razgovore određena, ima 8 godina. Tamo isto ima viška, ima nerada, ima problema i to sve građani plaćaju, građani neće plaćati onaj nerad neće. Imamo situaciju u gradu kad nemamo čist grad, kada imamo začepljene odvodne mrežu, a to debelo plaćamo i svaki mjesec plaćamo. Sa konačnom posljedicom da imamo neretvu koja više nije za kupanje. Tako je. Mi ćemo intenzivno raditi i to je obaveza prema Svjetskoj banci koju smo svi uzeli na sebe odmah početkom godine da krećemo sa izgradnjom lijevoobalnog i desnoobalnog kolektora za pitanje kanalizacije jer mi želimo razvijati grad Mostar kao jednu turističku, svjetsku turističku destinaciju, a ako izlijevamo fekalije ispod Starog mosta i u blizini onda vi znate šta to ljeti znači. Ne trebamo znači, očekivati onda ni gosti. Ne trebamo očekivati i ovo je jedan veliki projekat, ja najavljujem uistinu i velike projekte od povijesti. Značaja za grad Mostar. Znači, mi ćemo u narednoj godini uistinu ove projekte sa Svjetskom bankom i u velikoj mjeri čak i da završimo, iako mnogi ne vjeruju, ukoliko bude suradnja u gradskom vijeću da se ovo realizira, ovo je već odavno i pripremljeno i utanačeno, ne vidim nikakav problem. Ono što je dalje vrlo bitno, principi na kojima će se sve u gradu organizirati će biti ekonomske naravi, isključivo ekonomske naravi i taj princip mora napraviti situaciju u gradu samoodrživu, prosperitetnu, jer definitivno ne možemo mi dozvoliti da građani naplaćaju smeće, a da misle da će im se to odvoziti. Mi ćemo svesti u one okvire koliko skupimo za zajedničku komunalnu potrošnju, toliko ćemo trošiti. A onda će građani biti svjesni koliko su platili, tako će stanje imati i neće moći optuživati nikoga. Mi smo do sada povlačili sredstva iz proračuna za zajedničku komunalnu potrošnju, što zakonski nije dopušteno, ali mi smo to radili. Međutim, nema potrebe više da to radimo i mi ćemo se uklopiti u zakon. A isto tako i natjerati sve one koji ne plaćaju način da će to platiti. Naglašeni optimizam gradonačelnika Ljube Bešlića, međutim, vrlo brzo se razbio o hridi otužne mostarske stvarnosti, čije se okruženje dobrim dijelom kreira
po stranačko interesnim principima, a ne principima jeftine i efikasne administracije u službi građana. Ali krenimo redom. Gradonačelnik Bešlić obećao je na početku mandata da će se u rekordnom roku riješiti problem viška zaposlenih u gradskoj administraciji i to prije svega jer je to isto propustio učiniti još prije 4 godine, dakle u prethodnom mandatu. Više od 3 mjeseca prošlo je od njegovog izbora, a ovo pitanje i dalje se vuče kao veliki problem njegove glomazne administracije koja nema namjeru napuštati budžet, dok Bešlić očito nema dovoljno snage da to jednom za svagda riješi. Osim toga, postavlja se i pitanje troškova koji su nastali zbog dugogodišnjeg zanemarivanja viška zaposlenih. Naši izvori tvrde da je samo po osnovu isplaćenih plata onima koji su odavno trebali napustiti gradsku upravu izgubljeno najmanje nekoliko miliona maraka. Ni po pitanju prijedloga novog gradskog budžeta Bešlić i njegovi saradnici nisu se pokazali kao adresa koja promišlja u korist grada, i to posebno u vremenima ekonomske krize. Opšte je mišljenje kako je prijedlog gradskog budžeta za 2010. ponovo napumpani financijski dokument, koji je više produkt želja stranačkih lobija, a puno manje odraz realnog stanja na terenu i stvarnih mogućnosti grada Mostara. Apetiti rastu, i to iz dana u dan, a dojučerašnja načelnica odjela financija, koja je na početku Bešlićevog mandata podnijela ostavku, javno je upozorila kako je punjenje gradskog budžeta manje za dramatičnih 30%. Kako gradonačelnik Bešlić sa saradnicima misli popuniti tu financijsku rupu, niko nije pojasnio, ali su zato iz budžeta netragom nestale brojne nevladine organizacije, a grad je čak najavio i prodaju atraktivnih nekretnina u svom vlasništvu. I upravo na ovom mjestu dolazimo do onoga što bi se moglo nazvati velikom mostarskom aferom. Postavljamo pitanje, zašto grad Mostar potpuno nerealno kreira gradski budžet i zašto zbog zadovoljavanja stranačkih megalomanija kani prodavati ono što je najvrijednije i što su stvarale ne ova, nego generacije Mostaraca. Mostarska javnost sa čuđenjem je, ali ne i bez bijesa, primila i vijest kako grad Mostar namjerava prodati vlastito dječje odmaralište u Gradcu na moru, dok u isto vrijeme gradi 30 novih stanova na obnovljenim zgradama, o čijim će novim vlasnicima odlučivati upravo gradonačelnik uz podršku i konsultacije u gradskom vijeću. I o aferi grada i aferi stanovi za povlaštene, politički magazin Fokus je, podsjetimo, redovno izvještavao i upozoravao. Ja sam to pročitao, ako mi vjerujete, 3 puta i nisam mogao vjerovati da ima ti koji bi mogli to, to je za mene jedan zločin. Onda sam si došao, a možda ti koji su to odnijeli, dosta njih i ne zna gdje se nalazi Gradac, a posebno ovo odmaralište i šta je ono značilo za djecu grada Mostara. Kada smo mi ovaj projekat započeli ganjati, gospodin gradonačelnik Ljubo Bešlić je dao obećanje nama i on to često voli podvući. Ja ga ovim putem molim da to obećanje ispuni što prije. Ovo ode u nedogled. Njegovo obećanje se je rasteglo. Jedini izlaz u 2 varijante. Pod jedan, ono što je moja komisija na kojoj sam čela, to je komisija za izbjeglice raseljena lica gradskog vijeća, koja je prije 15 dana donijela odluku da se uputi preporuka gradskom vijeću da se ti stanovi prodaju, da se iz sredstava od prodatih stanova da se, da kažem, puni gradski budžet, ali da ta sredstva od prodatih stanova namjenski budu utrošena ponovo za izbjegla i raseljena lica. Druga varijanta, ako postoji pravna mogućnost, a mislim da teško postoji pravna mogućnost, da se ti stanovi nekom dodijele, u ovoj situaciji to jedino rješenje, ono što upravo i ministarstvo prostornog uređenja još prije 2 godine predlagalo, da se ti stanovi dodijele najugroženijoj boraškoj populaciji. Afere Gradac i stanovi za probrane, međutim, samo su, što bi Mostarci kazali, mala maca za problem koji se godinama izbjegava riješiti, a za koji je jednim velikim dijelom odgovorna gradska uprava na čelu sa gradonačelnikom. Naravno, radi se o sada već potpuno izvjesnom urbanističkom haosu u gradu Mostaru, gdje se gradi ko šta, gdje i kako hoće, dok investitori i projektanti upozoravaju na otvorenu diskreditaciju jednog dijela ulagača,
nad kojima se vježba pravna država, dok drugi grade čak i bez građevinske dozvole.